Hvala lijepo. Dakle, mi Hrvatski suverenisti već duže vrijeme pratimo stanje vojne sigurnosti u Republici Hrvatskoj i nije nam ovo nešto novo. Čak smo i u Saboru nekoliko puta o tome davali naznake za jak interes kako bi se zaštitilo hrvatsko društvo od svih mogućih ugroza, nevojnih, od prirodnih katastrofa, prije svega poplava, požara, potresa i mnogi drugi, gdje smo uočili da baš pripadnici hrvatske vojske zapravo u tim sudbonosnim trenucima najviše nedostaju i da oči hrvatskog naroda su u takvim teškim, tegobnim trenucima najviše okrenute upravo prema hrvatskoj vojsci. Bez obzira na postojanje civilne zaštite i svih ostalih institucija našeg društva koje brinu o našoj sigurnosti, ipak smo svi praktično okrenuti u tom trenu krizne situacije prema spasiteljima, a spasitelje vidimo baš u hrvatskoj vojsci. A naša hrvatska vojska, kako smo u članstvu NATO, je profesionalizirana i nema je dovoljno. Nema je dovoljno, čak i naše pričuvne snage se nedovoljno mobiliziraju u nedovoljnoj mjeri i doveli smo se do toga da je odluka Sabora kojom se ukida pozivanje novaka na služenje obaveznog vojnog roka iz 2007. godine proizvela stanje loše, da je najmanje po aproksimativnim procenama 300.000 hrvatskih mladića bilo onemogućeno u stjecanju vojnih, elementarnih vojnih znanja, vojnih naobrazbi, da zaštite sebe, svoju obitelj, hrvatsko društvo. Pa smo slijedom toga, slijedom ovih strašnih ugroza kojima smo danas izloženi kao hrvatsko društvo, kako zgroženi ratom agresivnim na području Ukrajine, ali u našem susjedstvu, vidimo šta se događa u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, pa i Republika Srbija, kakva su to previranja, sve to skupa nas obvezuje i to smo danas i napravili, da formaliziramo zahtjev Odboru za obranu i da potaknemo hitnu, stručnu, ozbiljnu, odgovornu, sveobuhvatnu raspravu o uvođenju, ponovnom uvođenju, odmrzavanju zapravo, služenja, obaveznog služenja vojnog roka za hrvatske mladiće, jer ovo što imamo do sad, dragovoljno služenje, nije dalo rezultat. U ovih 13 godina tek smo uspjeli animirati i obrazovati oko 9600 hrvatskih mladića i djevojaka, što je bitno manje od planiranog, jer su u to vrijeme vlade HDZ-a baš planirali da će svake godine biti 2000 hrvatskih mladića i djevojaka u procesu obuke, ali to se nije dogodilo. Nema motivacije. Prema tome, imamo razloga za hitnu sjednicu Odbora za obranu, a moguće kasnije i na plenarnoj sjednici raspraviti o tome, naći model kako da hrvatska mladost, hrvatski narod ponovno dođe na optimalnu razinu svoje sigurnosti, prije svega vojne sigurnosti. A svemu ostalom ćemo kasnije, pa ćete biti izvješteni. Hvala vam lijepo.